Mi smo ROX. Više od 25 godina smo dio vaših života i svakodnevnih aktivnosti. Dio smo vaših trenutaka, užitka i sreće. Dio neizostavnih priča. Donosimo svjetske brendove iz segmenta alata, autokozmetike, autoopreme, biciklizma, elektronike. Usrećujemo vašu djecu igračkama iz naše ponude. Olakšavamo vam održavanje kućanstva i vrta i dodajemo malo čarolije u svako vaše putovanje, odmor i bavljenje sportom. Tvrtka ROX osnovana je 1992. godine u Hrvatskoj, a svoje poslovanje je ubrzo proširila i na zemlje regije, u kojima je prepoznata kao zastupnik nekih od vrhunskih svjetskih brendova. Firma ROX ima 165 ljudi zaposleno. Poslujemo u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, Srbiji, Kosovu i ove godine smo krenuli u Sloveniji. Strateškim, predanim i odgovornim pristupom poslu izgradili smo povjerenje među svojim partnerima, čije brendove zastupamo širom regije. Strani partneri koji su vlasnici svjetskih brendova odlučili su se za ROX i tu je naša velika prednost. Još od početka 90. godina, kada je firma ROX započela sa svojim djelovanjem, vodeće multinacionalne kompanije su je prepoznale za pouzdanog partnera za distribuciju poznatih svjetskih brendova. Tako zastupamo WD-40 koji je najpoznatiji svjetski i najprodavaniji sprej za zaštitu metala, zatim Wunderbaum koji je prvi također najprodavaniji svjetski osvježivač za automobile. Također u asortimanu imamo i Armorol autokozmetiku, STP aditive koji su lideri u svome segmentu. U asortimanu imamo i brand Nigrin, zatim tu je KH7 odmašćivač i sredstva za kućanstvo. Također imamo i auto žarulje i rasvjetu Osram. Uvijek tu, uvijek dostupni. Od Zagreba, gdje je naša priča i počela, preko Orašja i Modriće u Bosni i Hercegovini, te Sarajeva i Banja Luke. Ako se nalazite u Hrvatskoj, naš moderni distribucijski centar od 7000 četvornih metara i 4000 paletnih mjesta možete pronaći u glavnom gradu, gdje vas uvijek očekuju noviteti u ponudi od preko 5000 različitih proizvoda. Teritorij Bosne i Hercegovine opskrbljujemo iz distribucijskog centra u Orašju, čime osiguravamo dostupnost i blagovremenu isporuku na području ove, ali i susjednih zemalja. No pored Orašja, pronaći ćete nas i u Modrići, a naši izložbeno-prodajni saloni nalaze se i u dva najveća bosansko-hercegovačka grada, Sarajevu i Banja Luci. Poslovnice imaju cilj da našim stalnim i potencijalnim kupcima dočaraju ozbiljnost kompanije, te da kupci kroz izložbene prostore imaju mogućnost da se osobno uvjere u kvalitetu naših robnih grupa. Koristimo vrhunska softverska rješenja u svojem poslovanju. Mobilno skladište upravljamo preko VMS-a koje nam omogućava da smo brzi i ekspeditivni. Naprednim tehnološkim rješenjima olakšavamo poslovanje i osiguravamo dostavu svojim naručiteljima u istoj zemlji u roku od 24 do 48 sati, odnosno 3 do 5 dana u inozemstvu. Poštivanje standarda naš je imperativ. Firma ROX posluje po najvećim europskim standardima, znači radimo sa TÜV-om, radimo sa SGS-om, ISO 9001, radimo u Hrvatskoj sa Croatia kontrolom, znači vodimo računa našim brendovima. Naša široka ponuda zahtjeva iznimnu fleksibilnost i prilagodljivost stalnim tržišnim promjenama, praćenje svjetskih i regionalnih trendova i stalni rast i razvoj. No ROX nije samo zastupnik globalnih brendova. U svijetu koji nikad ne odmara, svjesni smo stalne potrebe čovjeka za kretanjem i putovanjem. A kada krenete na put, mi ćemo se pobrinuti da vaši bezbrižni trenuci započnu upravo sipanjem goriva na našim suvremenim crpkama uz mnoge prateće sadržaje. Prisutni u više zemalja regije, predano pratimo potrebe naših kupaca, prilagođavamo se njihovim navikama i novim željama, brinemo o njihovom zadovoljstvu i bezbrižnom osmijehu, brinemo o kvaliteti njihovih života, a ponosni smo na naše brendove i mladost tima. Ponosni smo također i da svjetski brendovi i dalje pokazuju zanimanje za firmu ROX kao strateškog partnera za poslovanje na tržištu BiH. Ponosan sam na svoje zaposlenike i na svoje partnere u Europi pa i u svijetu.
Ponosni smo na povjerenje ovih velikih tvrtki koje opravdavamo već preko 20 godina. Njihov odabir pokazuje kvalitetu i predanost našeg rada. Mi smo ROKS i dio smo vaših neizostavnih priča.